Iz Katekizma Katoličke crkve broj 435. Ime Isusovo je u središtu kršćanske molitve. Sve liturgijske molitve završavaju formulom po Gospodinu našem Isusu Kristu. Molitva Zdravo Marijo dosiže vrhunac u riječima i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Molitva srca, uobičajena kod istočnjaka i izvana, Isusova molitva kaže: Gospodine Isuse Kriste, Sine Božji, smiluj se meni grešniku. Mnogi kršćani, kao sveta Ivana Arška, umiru sa samo jednom riječju na usnama: Isuse. Dosad niste iskali ništa u moje ime, opominje nas Isus. Ištite i primit ćete da radost vaša bude potpuna. Ovo je ono što nikada ne smijemo zaboraviti. Ovo je velika novost koju nam je donio Isus. To je ono što molitvu zapravo čini kršćanskom. Moliti u ime Isusovo. Zato što god zaištete u moje ime učinit ću, da se proslavi Otac u Sinu. Molimo li mi zaista u Kristovo ime? Moliti u ime Isusovo ima ova značenja: s Isusovom snagom, po Isusovoj zapovjedi, po Isusovu autoritetu, u Isusovoj osobi, vjerujući u Isusa jedinorođenoga Sina Božjega, uvučeni u Isusa, obučeni Isusom i po Isusovom posredovanju. Moliti Oca, sjedinjeni i utjelovljeni u Krista, zahtijeva duboki odnos s Kristom. Imati njegov mentalitet, njegov pogled, njegovo srce, prijateljevati s njim, moliti ono što bi on molio, a ne drugo, i tražiti onako kako bi on sam tražio. Isusova je molitva potpuno povjerenje i predanje njegove ljudske volje, volji Oca, puno ljubavi. Da bi molitva bila valjana, nije dovoljno biti pažljiv, marljiv, velikodušan, pun zalaganja i ustrajnosti. Valja nam moliti u vjeri koja se rađa u ime Isusa, utjelovljenoga i proslavljenoga Sina Božjega.